Ako prilikom razgovora za posao postavljate pitanja vašoj budućoj djelatnici poput imate li dijete, jeste li udani, planirate li još djece, znajte da ste u prekršaju te vam se može izreći novčana kazna. Stoga je važno znati koje podatke možete tražiti od svojih budućih djelatnika. Znači, prilikom postupka odabira kandidata za radno mjesto, a tu se misli na cijeli proces od razgovora, testiranja, anketiranja, pa do samog sklapanja ugovora o radu, ali i tijekom trajanja radnog odnosa, poslodavac ne smije tražiti od radnika podatke koji nisu u neposrednoj vezi s radnim odnosom, poput bračnog statusa, postojanja zaštićenog računa ili pak administrativne zabrane zbog otplate kredita, planiranje trudnoće ili sličnih privatnih pitanja. Poslodavac ne smije odbiti zaposliti ženu zbog njezine trudnoće, niti joj zbog trudnoće, rođenja ili dojenja djeteta u smislu posebnog propisa smije ponuditi sklapanje izmijenjenog ugovora o radu pod nepovoljnijim uvjetima. Ako su zakonom, drugim propisom, kolektivnim ugovorom ili pravilnikom o radu određeni posebni uvjeti za zasnivanje radnog odnosa, ugovor o radu može se sklopiti samo s osobom koja udovoljava tim uvjetima. Postoje propisi o zdravstvenoj sposobnosti radnika, o potrebnim kvalifikacijama i obrazovanju. Kod zapošljavanja radnika na radna mjesta s posebnim uvjetima rada, obvezna je liječnička provjera prije zapošljavanja. Poslodavac mora znati što je dužnosti njegova djelatnika. Prilikom sklapanja ugovora o radu i tijekom trajanja radnog odnosa, radnik je dužan obavijestiti poslodavca o bolesti ili o nekoj drugoj okolnosti koja ga onemogućuje ili bitno ometa u poslu, ili koja pak ugrožava život ili zdravlje osoba s kojim dolazi u dodir. Radi utvrđivanja zdravstvene sposobnosti za obavljanje određenih poslova, poslodavac može tada radnika uputiti na liječnički pregled, i to naravno svom troškom.